Bog svima, dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobro mi je došli i danas. Želim s vama pričati o tome koliko je pogubno kad se natječemo jedni s drugima, kad se nadmećemo, kad gledamo u tuđe dvorište i zamišljamo da je njihova trava zelenija, da oni imaju više ili manje od nas. Jako nam to puno životne energije svima uzima. Želim vam skrenuti pažnju na to kako zapravo funkcionira život i kako funkcionira energija. Ne bi li vam to pomoglo da konačno otpustite ta uspoređivanja koja su nam zapravo nametnuta još od kad smo se u školi natjecali da netko ima peticu, a netko četvorku i zašto ja nisam dobio peticu. Ako gledaš dva cvijeta, ako gledaš recimo orhideju i ružu, oba cvijeta predivna i savršena. I sigurno se orhideja ne zamara time što je ruža procvjetala tad kad je procvjetala, tako kako je procvjetala. Orhideja procvjeta u svoje vrijeme i da ovome svijetu svu svoju ljepotu, jednakom snagom kojom to da jedna ruža. Nije li to predivno? Jednako tako zapravo funkcioniramo mi ljudi. Svako od nas ima svoju određenu životnu svrhu. Sasvim je svejedno što radite. To je nevažno. Vi i vaš život imate tako posebnu misiju, bez obzira na to što radite. Sigurno osjećate što je u vama i što vi ovome svijetu trebate dati. Što je ono što ovaj svijet čini mjestom ljepšim za život baš zbog vas. I ono što morate znati, to je nešto što ima svako ljudsko biće na ovome svijetu. Dok god si živ, postoji razlog zašto si na ovome svijetu. Dok god si živ, nisi ispunio svoju životnu svrhu. Još uvijek imaš nešto ovome svijetu za dati. Bez obzira na to da li si orhideja ili si ruža, sjeti se toga da si predivan svijet i da ovaj svijet ne bi bio to što je baš bez tebe. To jednostavno ne bi bilo to baš bez tebe. I kad kreneš kroz svoj dan danas, osjeti samo što možeš ovome svijetu dati, da on bude ljepši sutra no što je bio danas. To je jedina stvar o kojoj trebamo razmišljati. Kako možemo ovaj svijet učiniti mjestom ljepšim za život? Bez obzira na to da li naš susjed to radi na ovaj ili onaj način, da li naš kolega ili neko koga doživljavamo svojim suparnikom to radi na ovaj ili onaj način. Uvijek postoje osobe koje trebaju baš tebe, baš na taj način na koji ti trebaš cvjetati za ovaj svijet. Želim vam da se toga sjetite što češće. Bit će vam toliko lakše ići kroz ovaj život, kroz ovaj svijet. Ako ste samo svjesni da ste došli na ovaj svijet, zato da ovom svijetu date sebe. Vi ste jedno od 8 milijardi bića na ovome svijetu i nitko nije baš takav kakav si ti. Nitko. I baš tebe, baš takvog kakav jesi, treba ovaj svijet da bi bio to što je. I ja ti se na svemu što daješ ovome svijetu, čistim srcem i divljenjem zahvaljujem. Hvala na svakoj lijepoj riječi koju daješ ovome svijetu, na svakom dobrom dijelu koje daješ ovome svijetu. I nemoj od toga nikada odustati. A ja ti šaljem puno ljubavi i želim ti svako dobro. I spoznaju da je samo dobro ispred svih nas, jer to je stvarno tako. Vidimo se uskoro, Bog!